Lijepi pozdrav svima. Ovaj video je prvenstveno za roditelje djece od 5, 6, 7 godina. Ako su vam djeci se počeli klimati zubići, to znači da je ovaj video baš za vas. Ja sam Gordana Galetić, magistra socijalne pedagogije i psihoterapeutkinja, edukatorica sam za roditelje, stručnjake i bračna savjetnica. Dakle, ono što čujemo dosta roditelja koji imaju djecu u tom periodu da im ispadaju mliječni zubići, a i znam iz iskustva sa svojim djetetom upravo u tom periodu kada su počeli ispadati mliječni zubići, je da se djeca tada ponašaju kao da su ušla u neku vrstu puberteta. A taman smo mislili da je prošlo ono terrible two, kada dijete sa oko 1,5, 2, 3 pronalazi svoj način izražavanja, izgrađuje svoj identitet, svoje ja i zbog toga jako voli govoriti ne, buni se, ima tantrume i tako dalje. Taman smo se uljuljkali i pomislili kako je sve postalo lakše i ljepše kad najednom se naše dijete opet mijenja. Kažemo kolokvijalno drugi pubertet, zbog toga što sada ponovo dijete pronalazi neko svoje mjesto u svijetu. Sada dijete već raste, predškolarac je ili prvašić i za njega ima puno promjena. I isto tako možda primjećujete da se počelo suprotstavljati, da više vam se čini da ima sebe, da nije možda toliko spreman za dogovor ili se neko dijete počinje ponašati i agresivno, viče na vas ili vrijeđa vas kada se ne slaže ili prijatelje, čak može i udariti, gurnuti. Sve te promjene koje se događaju znak su da vaše dijete iznutra vrlo intenzivno nešto proživljava. Zapravo to znači da je djetetu iznutra teško. Moja draga kolegica iz Njemačke je rekla jednu interesantnu rečenicu. Kaže da oni tamo vele kada se klima zub i dijete se klima. Kada se klimaju zubi, da je i dijete nestabilno i da djetetu tada treba stabilnost. U tom nekom unutrašnjem kaosu promjene emocija, definiranja sebe u novim situacijama, priprema za školu, polazak prvog razreda, novo okruženje i zapravo nekakve unutrašnje promjene koje se na fizičkoj razini događaju, a promjena mliječnih zubi je jedan od znakova tih promjena i koja potiču tu ukupnu nestabilnost i emocionalnu i socijalnu nestabilnost djeteta, pod navodnicima nestabilnost, znače da djetetu treba šta? Što je djetetu u toj fazi kad se osjeća nestabilno potrebno? Da, naravno, potrebna mu je stabilnost, djetetu je potreban mir. A od kud da dobije? Prije svega od svoje najbliže okoline, od svoje obitelji, od svojih roditelja, poželjno i u vrtiću i školi, ali ponajprije od svojih roditelja. Znate, emocije su nešto što je, mogli bi se reći, najprelaznije, najzaraznije. Emocije su zaraznije od virusa, bakterija i tako dalje. Jer emocije su ne samo u nama, nego mi kad smo ljuti, uznemireni, tužni, radosni i tako dalje, mi to širimo oko sebe, to se osjeti. Znate ono kad uđete u neku prostoriju i onda osjetite energiju u toj prostoriji, osjetite da se tamo nešto dogodilo. Niko ništa ne govori, ali mi osjetimo tu emocionalnu energiju koja je ostala u zraku, koja je ostala u prostoru i koja stišće ili daje lakoću, radost, veselje. I stoga, ako dijete koje se već osjeća emocionalno, izazovno, ako mu je teško, jer prolazi kroz sve te promjene iznutra koje su prirodne u toj dobi od 5, 6, 7, 8 godina, kad mu se mijenjaju mliječni zubići i dobiva prave odrasle zube, kako oni to kažu, i kad sad najednom im se čini da su, oni misle da su već veliki, idu u školu i tako, sada je osobito rizično ako je situacija oko djeteta emocionalno izazovna. Ako je kao primjerice ja sam u menopauzi, moje dijete ima promjenu
tjelesnu, upravo u toj fazi promjene zubi. Meni se događa promjena, ja imam svoj kaos, dijete ima svoj kaos i to je situacija osuđena na rizik, na izazove i tako dalje. Stoga je važno da vi roditelji, da svi mi roditelji prvo nađemo način za našu unutrašnju stabilnost, za naš mir. Pogotovo mi majke, da činimo ono što nama treba svaki dan, da se osjećamo dobro, da se osjećamo zadovoljno, da odvojimo barem malo vremena za sebe. Da li ću se dugo tuširati opuštajući tople vodi, da li ću ujutro meditirati, da li ću otići trčati, da li ću intenzivno čistiti ili izlupati tepih ako u meni ima nervoze i ljutnje, da li ću si uzeti neke biljne pripravke koje će mi omogućiti da se hormoni umire. Dakle, ja sad govorim na svom primjeru kao žena u perimenopauzi. Međutim, svako od vas ima neku svoju situaciju koja nas čini ili smirenom ili uznemirenom. Dakle, nađite način kako da vi osjetite unutrašnji mir, volite i brinite se prvo za sebe kao roditelj. A tada će vaš mir i stabilnost pomoći i djetetu. I to je ono što za početak treba. Sretno sa vašim ljepotanima kojima se klimaju zubi, što čini da se klimaju i oni iznutra. I zapamtite, zadatak roditelja, ja ću sad reći majke, je da prije svega voli i služi sebe i da iz tog izraste mir, snaga i radost kojim će znati kako pravilno postupiti s djecom. Sretno!